Jao, kako ćemo sad Ali ona nije sjela. među kumovima? Da. Da. Morat ćemo vas diskvalificirati jer ipak u zadnjem krugu smo imali sličnu situaciju, njih su oboje sjeli. I ne znam, evo, desilo se na kraju razočaranje opet. Kako mi uvijek ne jebamo, neću više ni u čemu sudjelovati, to je moja zadnja igra. Neću uopće da pokušajem više. Uopće više neću da se sekiram. Svaki put kad želim nešto ne jebem, nema šanse, ovo je zadnje više. Zadnje, ni u jednoj više nagradnoj igri, ni u čemu ne sudjelujem, ne zanima me. Nema veze, više ni u čemu ne sudjelujem, ja odmah odustajem na početku. Meni je dosta toga, ja ću stajati sa strane i gledat, nek se drugi bore. Ja ne mogu više dozvoljavati da se mi, ne znam, trudimo pa da na kraju izgubimo.